Gospode, živimo u svijetu gdje biti snažan, izgledati snažno, djelovati snažno, izgleda toliko važno. Bojimo se pokazati slabima jer bi nas ljudi mogli iskoristiti. Zato pokušavamo biti jaki, jaki u samim sebi. Čitanje tvoje riječi podsjeća nas da smo slabi. Slabi u našoj poslušnosti, slabi u našoj težnji ka svetosti, slabi pred tobom. Preokreni našu slabost u blagoslov. Upotrijebi naše slabosti da se okrenemo tebi za potrebnu snagu. Mi ne možemo biti poslušni tvojoj riječi ili hodati na tvoj način u sopstvenoj snazi. Ali nas učini jakim duhom Kristovim da idemo za onim što je tebi ugodno. Ti uživaš da onim što je slabo u očima ovog svijeta posramiš jako. Daj da budemo slabi u sebi da možemo biti jaki u Kristu. Vjerujem u njega koji je u slabosti bio ubijen, a zatim uzdignut u slavnoj sili. Mi radosni, s ponosom možemo reći da je Krist naša snaga i da živimo po vjeri u njega. Oprosti nam i primi nas u njegovom snažnom imenu. Amen.